Dobar dan, poštovani gledatelji. Ovo je emisija Nedjeljom u 2. Danas je s nama saborska zastupnica Sandra Benčić iz platforme Možemo. U prvom dijelu emisije nacionalne teme, obnova, Andrej Plenković, pokušaj rušenja ministra Horvata, a u drugom dijelu bavimo se Zagrebom i time što su iz stranke Možemo napravili ili nisu napravili da bi situacija u glavnom gradu bila bolja. Dobar dan i dobrodošli u emisiju. Dobar dan i vama i svim vašim gledateljicama i gledateljima. Ovaj tjedan na aktualnom prijepodnevu premijeru Plenkoviću poručili ste da biste malo voljeli ući u njegovu glavu da se odmorite. Sad, moje pitanje je, zbilja mislite da je u njegovoj glavi godišnji odmor? Dakle, ja ne kažem da naravno premijer nema veliki briga i veliki zadataka i problema, svakako da ima, ali to je zapravo bio odgovor njemu na njegove tvrdnje da je u Hrvatskoj život super, da nam BDP raste po izuzetno visokim stopama i da mi iz oporbe ne vidimo kako velike i važne stvari je on napravio u ovom mandatu. Ja zaista sam mu to morala reći jer kada vi uzimate u obzir da raste stopa BDP-a zaista, ali samo zato što nam je u 2020. izuzetno pala i 2021. pa nam je sad rasla, a da s druge strane kupovna moć građana pada, jer je inflacija značajna, cijene zaista rastu, cijene energenata da ne pričamo. Dakle, kada tako nešto kažete kao premijer, vi zaista na neki način podcjenjujete sve svoje građane, jer se ne možete saživiti sa situacijom u kojoj oni svaki dan žive. Dakle, to pokazuje jednu odvojenost od stvarnosti i zato sam rekla da bi rado živjela u toj stvarnosti na 2-3 dana da se odmori. A dobro, vidjeli bi što na to kaže John Malković i njegova glava i njegov film, biti John Malković nešto slično na tu temu, ali aktualno prijepodne pretvorilo se u klub doskočice gdje svako gleda da kaže nešto efektno pa da ga citiraju u Dnevniku. Ja nisam tu pravovjeran kao mnogi kritičari pa da kažu to ništa ne valja i tako dalje, a to je po vama dobro ili našli ste način, dakle ovo što ste vi rekli, to je bilo citirano. Zatim ono što je rekla Marija Selak-Raspudić premijeru, to je bilo citirano. Taj način da istaknete jednu efektnu doskočicu, to je po vama dobro ili bi na aktualnom prijepodnevu premijeru trebala biti postavljana pitanja koja su, da tako kažem, ozbiljna, koja imaju tendenciju da dobijete nekakav odgovor, a ne da vas ignorira? To nije bilo, samo da kažem, moje pitanje. Moje pitanje upućeno premijeru bilo je oko HNB-a i situacije u HNB-u i činjenici da se otkrilo da zaposlenici Hrvatske narodne banke, uključujući i direktore, su trgovali dionicama onih banaka koje superviziraju i koje reguliraju. Dakle, to je bilo zapravo moje pitanje. Ali kako je on na moje pitanje zapravo nije odgovorio, nego je govorio o tome kako je sve super, onda sam zapravo rekla ovo što uopće nije bilo planirano. Bilo je samo više replika na ono što je zapravo on tvrdio kao da živimo jedan divan hrvatski san u ovoj zemlji. Tako da ja obično jesam i ja i moji kolege iz kluba smo puno više za to da se pitaju konkretna pitanja koja muče građane. I ova logika koja je zapravo medijska logika clickbaita, pa da onda zapravo zastupnici smišljaju te doskočice ne bili završili na 5 minuta na naslovnici, nije dobra. Ona nije dobra jer ona na neki način radi teatar od politike i to ne baš zapravo zanimljiv teatar, niti kvalitetan. A s druge strane ne doprinosi tome da nekakvom kvalitetom svog rada dižemo ukupnu kvalitetu političke scene u Hrvatskoj. Znači, naša pitanja primjerice na aktualcu su jedno bilo oko HNB-a, drugo pitanje je bilo na koji način će se u sljedećoj školskoj godini financirati asistenti u nastavi za djecu sa teškoćama. Jer se još dan danas ne zna kako će se financirati, nije predviđeno u proračunu, a financiranje iz Europskog socijalnog fonda je završilo i da li će napokon ti ljudi dobiti normalne ugovore o radu. Jer oni sada rade na ugovore koji traju 9 mjeseci i oni vam nisu zaposleni tokom ljeta. Dakle, nemaju zapravo pravo na godišnji odmor i konstantno su dakle, u tom nekom prekarnom odnosu, nesigurnom, gdje ne znaju da li će biti angažirani sljedeće godine ili ne, ali isto tako roditelji djece s teškoćama kontinuirano su u tom stresu da ne znaju hoće li im djeca imati asistenta ili ne. Evo, ja mislim da su to bitna pitanja. I kakav odgovor ste dobili na to pitanje? Dakle, dobili smo odgovor od ministra Fuchsa, koji nas nije baš zadovoljio, zato što je on otprilike rekao sjest ćemo, razmislit ćemo pa ćemo vidjeti, ali kao nekako ćemo riješiti. Dakle, rekao je da postoji političko razumijevanje da problem nije riješen, ali još uvijek, a dakle sad je već kraj siječnja, nemamo
rješenje za to. To vi mislite, zašto je premijer Plenković postao tako osjetljiv na kritike? Je li taština dobar suradnik političara? Taština svakako nije dobar suradnik političara i to sad mogu reći za ovo malo iskustva što imam. Dakle, vi zaista morate biti sposobni primiti kritiku, znati i imati puno veću toleranciju zapravo na kritiku nego što to treba imati građani u nekim drugim zanimanjima. Zato što je to vaš posao i da čujete šta je dobro, šta nije dobro i da na kraju krajeva to integrirate u svoj rad. To nekad nije lako. Naravno, posebno kad su osobne stvari u pitanju, kada neko to na neki način govori, ali to je to. To je dio tog posla i tako to moramo prihvatiti. Je li to jedan obrazac ponašanja koji je sadašnji premijer naslijedio od onog koji je bio od 2011. do 2015. jer se na sličan način i tadašnji premijer Milanović odnosio prema zastupnicima? Gledajte, mi imamo jedan uzorak kod i premijera, ali i nekih drugih visoko pozicioniranih političkih osoba, da nedostatak određenih kapaciteta i snage nadomještaju zapravo bahatošću i arogantnošću. To je poza. To je poza kojom se zapravo prekriva nedostatak mogućnosti kontrole situacije. Znači, Plenković je sada u poziciji da ima 3 preklapajuće krize, za koje nije on odgovoran u smislu kako su nastale. Ali je odgovoran za to da u sve te 3 krize ima katastrofalno loše rezultate upravljanja krizom. Govorim o krizi postpotresne obnove. Dakle, činjenice da se sa obnovom ne događa, pa ne možemo reći nedovoljno, pa ne događa se gotovo ništa. Dakle, s druge strane imamo krizu pandemijsku, gdje, naravno, nitko nije on kriv što imamo pandemiju. Ali to da smo mi među top 10 zemalja svijeta po broju mrtvih na milion stanovnika, a jesmo, i danas sam ponovno gledala, dakle 9. smo, na cijelom svijetu, ne unutar Evropske unije, za to jest odgovoran. Za to je odgovoran direktno on i ministar Beroš, koji nikada nisu uzeli u obzir niti jedan prijedlog iz oporbe, i to vrlo dobro namiran koji je dolazio, kao i od struke, da se drugačije uvode mjere, da se uvode na vrijeme, da postoji semafor, dakle da znamo točno na taj broj hospitalizacija reagiramo sa takvim mjerama. Koje su osnove da se mjere ukidaju? Kada pada broj hospitaliziranih na toliko, mjere smanjuju. Znači, mi već 2 godine kroz ovu krizu doslovno vrludamo, gdje oni funkcioniraju na način da čekaju šta će se dogoditi u susjednim zemljama, vide kako su oni reagirali. Oni tek tad idu reagirati, tad je obično kasno. Naravno, zato jer su već bolnice pune. Dobro, ovdje ste spomenuli obnovu, da, tu je problem zbilja jer se malo konkretnih poteza vidi, ali što se dobiva ujedinjenim zahtjevom opozicije za smjenu ministra Horvata? Jer on smijenjen biti neće, osim ako se ne dogodi nekakvo čudo u Saboru. Do sad se čuda nisu događala, uvijek kad ste vi kao opozicija tražili smjenu, bilo ministra financija, bilo ministra zdravstva. Što se dobiva time? Ono što se time dobiva je da od tog trenutka, dakle, svi oni koji dignu ruku za ostanak ministra Horvata, oni postaju suodgovorni za sve rezultate. A to su bili i do sada? Da, ali postaje jasno da premijer Plenković konkretno u tom trenutku preuzima odgovornost za sve ono što ministar Horvat napravi ili ne napravi. Jer činjenica je da mi smo svjesni da sve odluke u ovoj vladi donosi premijer i da ministri nemaju neku veliku samostalnost niti veliku ulogu, po tom ključu su i birani i iz tog razloga mnogi od njih zapravo nisu ni kompetentni niti sposobni raditi, dakle, posao koji rade. To je svima nama jasno. Međutim, nije u redu da se onda premijer Plenković iza njih skriva kada dođe do pitanja odgovornosti za rezultate. A ako se već skriva, onda neka otvoreno to napravi u Saboru i neka otvoreno preuzme odgovornost i kaže da je ministar Horvat zaista sposoban voditi, koordinirati čitavu obnovu nakon što 2 godine je jasno da rezultate nema. Ja sam već nekoliko puta rekla da je pitanje obnove je ključno pitanje njegovog legasija, njegovog političkog nasljeđa. Po tome će ga se u budućnosti ocjenjivati. Jedna od odlika, po meni, kvalitetnih političara i državnika i oni koji žele biti državnici je ta da kada ju uvide da su pogriješili ili da osoba koju su izabrali ne radi dobro svoj posao, daju smjene. I da pretrpe kratkoročnu političku štetu zbog toga. Plenković je to više puta radio, pa čak
Ste ga i vi iz opozicije optuživali da je smijenio koliko, ne znam, 12? On nije smijenio, on je bio uvijek primoran smijeniti kada su ti ljudi bili uhićivani. Dakle, njemu su ministre hapsili. On ih nije smjenjivao, nek su otišli u Remetinec. A on ih nije smjenjivao onda kada su mu svi govorili da te afere postoje, da su ti ministri za njih odgovorni i da ih treba maknuti. Ne, on je doslovno čekao da s Maricom se dođe i da ih se pokupi. Kad govorimo o obnovi, kako to da on nikakvu štetu, odnosno Plenković, odnosno Hrvatska demokratska zajednica, ne trpe u anketama? Dakle, obnova je takva kakva je. Nije sad lijepo da se ovdje ja kao voditelj slažem s vama, ali nemam razloga ne složiti se jer dobro, to je evidentna činjenica. Stvari stoje, međutim HDZ je tu na svojih 30% i to ništa ne pada. Da. Dakle, HDZ ima jednu kontinuiranu podršku koja se vidi i kroz izbore u određenom broju građana i građanki koji najčešće, dakle to je bio slučaj sa Bandićem u Zagrebu, jesu izravno vezani bilo poslom egzistencijalno, ali na drugi način, uz određene privilegije koje im je HDZ dao. Bilo da su zaposleni u javnom sektoru ili državnoj upravi, bilo da direktno rade s državom, ako imaju privatne tvrtke i tako dalje. Jedan broj ljudi je direktno vezan, odnosno klijentelistički na neki način ovisan o tom HDZ-u. Drugi dio ljudi, dakle to nisu svi, drugi dio ljudi, i ja mislim da je to izuzetno važna grupa za komunikaciju naših programa, su oni ljudi koji su svjesni da HDZ državu ne vodi dobro, ali još uvijek nisu vidjeli dovoljno od strane oporbe šta je to što oporba nudi, kako bi radila drugačije. I zato ja mislim da je kod oporbe jako važno ovo što je bilo zapravo vaše prvo pitanje, a to je da umjesto fokusa na kritike i doskočice imamo fokus na nuđenje alternativa. Šta je to točno što bi mi radili drugačije i koji bi rezultati onda bili drugačiji? Dobro, ali neki će reći da ste i vi suodgovorni za stanje u obnovi. Dakle, da kažem konkretno, odnosno da podsjetim ovi iz Mosta, koji kažu da ste se navrat nanos zauzimali za donošenje lošeg zakona koji je uvjetovao da imamo 2 godine ništa nečinjenja, pa je tek nedavno zakon izmijenjen da bi, da tako kažem, bio protočniji. Kolika je odgovornost i Mosta što je u početku inzistirao zakon prije svega, pa vas je HDZ poslušao, pa i SDP digao ruke za to i onda se u stvari nije ništa događalo? Dakle, ovako, mi smo od početka tražili, i to je najveća greška u obnovi, u strukturi zapravo koordinacije obnove, od početka smo tražili napravite jednu instituciju koja će koordinirati čitavu obnovu. Ne može 6, 7, 8 ministarstava plus fond, plus agencije sudjelovati u tome jer to će biti nemoguće koordinirati i jedni na druge će prebacivati odgovornost, neće se donositi odluke. To smo govorili u prvoj iteraciji, to smo govorili prije donošenja izmjena i dopuna zakona. S obzirom da se nakon tih prvih godinu dana provedbe vidjelo da smo bili u pravu i da zbilja treba postojati jedno centralno mjesto za donošenje svih odluka o obnovi, mi nismo glasali drugi puta za izmjene i dopune jer smo rekli ovakve izmjene i dopune neće maknuti sve one ključne točke gdje dolazi do zastoja. Do zastoja najviše dolazi u samom ministarstvu, a onda posljedično ni fond ne može provoditi te odluke jer se odluke donose takvom brzinom da ćemo Zagreb obnoviti možda za 200 godina. Po ovoj brzini donošenja rješenja o obnovi koje ministarstvo... Koja je odgovornost možemo za obnovu u Zagrebu? Dakle, evo ja ću vam sad dati podatak konkretan šta se napravilo od 6. mjeseca kada smo mi preuzeli vlast. U trenutku kada smo mi preuzimali vlast, bilo je spremnih svega projekata u vrijednosti od svega 470 milijuna kuna. U ovom trenutku, dakle do početka siječnja, mi smo to digli sa 480 milijuna kuna na 1,86 milijardi, znači 1,860 milijuna kuna. Znači više od 4 puta. U samo 6 mjeseci. Dakle, ono što se nas tiče, mislimo da smo pripremu maksimalno ubrzali, da smo izvedbu ubrzali, da smo u mnogim, ono što smo mi također radili je da smo mi sami radili već radove i predfinancirali sredstvima gradskim kako bi zapravo samo refundirali iz Fonda solidarnosti da ne čekamo ta sredstva. I to je zapravo ključni problem obnove. Nešto što je ministar Horvat kao pohvalu sam sebi rekao na ovom aktualcu, a zapravo ukazuje na nerazumijevanje kako Fond solidarnosti funkcionira. On je rekao sljedeće.
On kaže, mi smo u 12. mjesecu dobili sredstva iz Fonda solidarnosti za Baniju, za drugi potres. Već 5.1. smo imali raspisane natječaje. Natječaji su trebali biti raspisani 5 dana nakon potresa, a ne nakon što su stigli novci. Jer Fond solidarnosti ne funkcionira kao drugi fondovi Europske unije. On je kao prvo retroaktivan. On se primjenjuje na sve troškove od dana potresa. Dakle, mi smo mogli imati natječaje prve mjesec dana nakon potresa i troškovi bi bili prihvatljivi. Oni bi se samo zatvorili kad novci sjednu. A vlada je znala da će novci sjesti. Je li to bilo realno, s obzirom da čitam nedavno izjavu, nedavno ovih dana, je Tomislav Tomašević dao izjavu da se kod obnove u Zagrebu puno previše precjenjivalo troškove. U nekim sektorima su se precijenili troškovi, dakle, zato što su se radili očigledno nekom odokativnom metodom ili se pokušavalo izvući zato velim, za neke druge nije moglo stvari biti nakon 5 dana odmah, nakon potresa. Da, ali neke stvari jesu. Znači, primjerice sanacije koje su rađene, one su sve mogu refundirati, znači one mjere hitne pomoći. Isto tako, smještaj. Cijeli smještaj se mogu refundirati. Zato nama nije jasno bilo zašto se, pobogu, godinu dana dok mi nismo došli u 6. mjesecu držalo ljude u kolektivnom smještaju, primjerice u hostelu Arena, kada su zapravo se mogli dati stanovi u najam tim obiteljima, plaćati ih se iz Fonda solidarnosti. Dakle, to je sve bio prihvatljiv trošak. Tako isto i za ljude na Baniji. Vjerujete li vi da će uspjeti do 6. mjeseca se povući dobar dio sredstava iz tog fonda? I drugo pitanje je, vjerujete li da će premijer Plenković ishoditi odgodu? Ovako, probat ću odgovoriti na prvo pitanje prvo. Da bi uspjelo se iskoristiti što više sredstava iz Fonda solidarnosti, ja mislim da nam je to svim političkim opcijama apsolutni cilj broj 1, da se to sad maksimalno iskoristi i da surađujemo, da nudimo rješenja koja će u tome pomoći i vladi. Koliko god da nam je vlada konkurent, koliko god da smo mi oporba, ovo je pitanje opstanka života uopće i na Baniji i u Zagrebu. Dakle, oko toga se moramo svi angažirati. I mi smo apsolutno tu spremni surađivati i dogovarati se koliko god je maksimalno potrebno sa svim političkim akterima. Druga stvar je da li ćemo dobiti odgodu. Prvo je premijer u 8. mjesecu izjavio da je to jednostavno pitanje jednog telefonskog poziva. Taj telefonski poziv ili nije obavio ili mu se neko s druge strane nije javio, jer evidentno je da odgodu nismo dobili. Onda je u 12. mjesecu vrlo samouvjereno tvrdio da će biti te odgode i da je to samo pitanje tehnikalija. I da bi mi sad saznali da ne, da se još uvijek računa rok u 6. mjesecu. E sad, moj prijedlog bi bio da se razmotri i druga jedna opcija. Dakle, mi produženje zapravo tražimo na temelju činjenice progresivne štete koja je nastala na području Zagreba i Zagrebačke županije i drugim potresom. Jer je činjenica da su neke zgrade ponovno oštećene zbog petrinjskog potresa. E sad, ako se radi o progresivnoj šteti, onda bi moj prijedlog bio da u slučaju da se ne dobije odgoda, da se sredstva sa prvog potresa, zagrebačkog, koje realociraju na banijski potres, ali koriste za progresivnu štetu koju je banijski potres napravio u Zagrebu i Zagrebačkoj županiji. Zašto? Zato što iz razloga što Fond solidarnosti ne predviđa procedure zapravo prolongacije. Dakle, oni to nemaju uopće kao mogućnost. Međutim, s druge strane, nigdje se ne brani ova vrsta realociranja i pitanje progresivne štete uopće nije riješeno tom uredbom, pa bi na taj način možda mogli ponuditi izlaz i njima u principu kako da ta sredstva maksimalno iskoriste. Ovdje ste dali jedan prijedlog za koji ja ne znam je li izvediv ili nije. Moguće da to zna premijer. A na tom tragu i nešto prije ste govorili da volite davati konkretna rješenja. Upozorili ste na energetski udar na standard građana za koji svi znamo da će se dogoditi. Zašto? Jer je u proteklih godinu dana nafta poskupila 50%, cijena plina otišla je gore 6 puta. E sad, već vidimo recimo električna energija u Velikoj Britaniji za kućanstva na proljeće će biti veća za 50%. Što konkretno vlada može učiniti da a udar će se neminovno dogoditi, da taj udar bude manji i da na neki način bude ublažen? Tako je. Mi smo prije negdje u 10. mjesecu dali prijedlog zaključka u Saboru da se smanji stopa PDV-a na plin i isporučenu toplinsku energiju i da se to napravi odmah. Iz razloga što smo bili svjesni
da je vrlo malo vjerojatno da će se cijena energenata stabilizirati i tražili smo da se za kućanstva na taj način ipak malo ali i za poslovne subjekte posebno zapravo, jer je za njih najvažnije, njima sad najviše raste, da se na taj način regulira ta cijena. Nažalost, vladajuća većina to još uopće nije stavila niti na dnevni red Sabora taj prijedlog zaključka. S time da smo bili zaista racionalni i tražili smo da se samo stavi na onu međustopu od 13% na kojoj je već električna energija. Dakle, da se zapravo samo izjednači sa stopom PDV-a za električnu energiju. Druga stvar koju tražimo, isto tako, jest da sada, kada smo vidjeli da se ta kriza produžuje i da će zaista postojati ozbiljan udar na građane, da se uvedu vaučeri za pomoć onim obiteljima koji su u riziku od energetskog siromaštva. Vaučerima se zapravo kompenzira ta razlika u cijeni i omogućuje im se zapravo da njihova izdvajanja za električnu energiju njih ne dovedu zapravo na rub siromaštva. Što mnoge obitelji sada, što se mnogim obiteljima događa i isto to je jako važno napraviti i za sve one koji su u poslovnom sektoru u riziku, a koji sada dobivaju ogromne račune za plin i isporučenu toplinsku energiju. I to je sve. Inače, samo da kažem, dakle, to sve vam je preporučila za zemlje članice Europska komisija još također u 10. mjesecu prošle godine. Naša vlada je tada govorila vrlo samouvjereno da je taj poremećaj na tržištu privremen, da će se to riješiti do nove godine, da tu neće biti značajnih problema, da se ne očekuje daljnji rast cijena energenata. A tada se znalo, ja sam znala od nekih ljudi koji jesu u toj industriji, koji su govorili rast će po 300% cijena na vanjskom tržištu cijena plina. Jeste li vi za onu mjeru koju je najavio Viktor Orban? Dobro, on to koristi kao predizborni adut zamrzavanja cijena na 4 mjeseca osnovnih životnih namirnica. Je li to isto nekakvo rješenje? Jer posljedično energetski udar se prenosi i na te cijene. Tako je. I recimo to hoću podvući razliku. Kad smanjujete PDV na isporučenu recimo toplinsku energiju, plin i tako dalje, to možete zaista kontrolirati cijenu jer je većinski distribucija i tako dalje u javnom sektoru i tu neće oni povećavati marže jer ne smiju, njima možete narediti da ne smiju. Međutim, kad to radite recimo na proizvode poput hrane, smanjujete PDV, ničime ne garantirate da će cijena biti manja. Zato što trgovci mogu jednostavno povećati marže i vi im ne možete ništa. U tom smislu je... Ne prihvaćate onu guvernerovu kupujte tamo gdje je jeftinije. Meni je to klasična grunfovska fora. Grunf iz Alan Forda bi tako nešto rekao, kao pa ako kupuješ tamo gdje ti je jeftinije, onda ti nije skuplje. Dakle, to njegovo rješenje ne funkcionira, ali ne funkcionira iz razloga i to, ja mislim, je nešto što se malo govori u hrvatskom političkom prostoru. Kada guverner Vujčić to kaže, on zapravo polazi od pretpostavke da u Hrvatskoj postoji prava tržišna utakmica između velikih aktera, primjerice na tržištu maloprodaje, recimo. Ali ona ne postoji. Mi smo premalo tržište. Jednostavno premalo tržište u okvirima Europske unije i svih tih lanaca da bi ovdje se zapravo oni za svakog kupca borili na način da će maksimalno smanjivati marže i smanjivati cijene. Neće. To se nije dogodilo s bankama. Dakle, ni tu nemamo tržište. To se nije dogodilo niti sa trgovačkim lancima i neće se dogoditi zato što je nas malo. Jednostavno je malo. I zato ta njegova izjava zvuči cinično jer zapravo to kod nas ne funkcionira. Na njemačkom tržištu bi možda funkcioniralo. Znate, kad imate 60 ili 80 milijuna ljudi, onda to može funkcionirati. Kod nas to ne funkcionira. Što se tiče zamrzavanja cijena, ja smatram da jesu sad potrebne one intervencije koje će ozbiljno zaustaviti daljnji rast cijena. Mislim, ja idem u dućan i vidim... Je li neka od mjera i ta? To bi mogla biti mjera, apsolutno, ako vidimo da ne možemo ni na koji način drugi utjecati zapravo da ne rastu cijene proizvoda, da se ova cijena električne, odnosno energenata ne preljeva dalje na cijene hrane. Politička tema, ako želimo uspjeti kao država, moramo se osloboditi HDZ-a, izjavili ste nedavno na N1. Što to znači? Postoji li mogućnost ujedinjenja opozicije koja bi krenula u taj posao? Odmah ću vam spomenuti jednog kolegu koji je rekao ne daj Bože da se to dogodi, ne bih volio vidjeti Penavu i Sandru Benčić u istom stroju, rađe bi glasao za Plenkovića. Da, ovako. Ja isto tako, kao ni moji kolege, ne vjerujemo da vlade koje
se sastoji od toliko različitih političkih opcija, da se fundamentalno ne slažu, fundamentalni pitanja načina funkcioniranja društva, da one mogu biti funkcionalne i efikasne. Zapravo ne mogu. Ne? To se može događati u nekim izuzetno iznimnim situacijama, ako je neka prijelazni period i nekakva prijelazna vlast. Međutim, da, zaista, ja ću iskreno reći, ni ja sebe ne vidim u vladi sa ljudima koji nemaju, sa kojima ne dijelim niti one osnovne vrijednosti, kao što su ustavne vrijednosti, jer oni smatraju da one ili nisu važne ili ih vide na neki drugačiji način. Dakle, ja mislim da nama zaista treba, sljedeća vlada mora biti progresivna vlada, mora biti vlada spremna ući u sve one teške promjene koje se jednostavno u Hrvatskoj nisu radile zadnjih 30 godina, koje neće razmišljati na periode od 4 godine i na periode od mjesec dana od rejtinga do rejtinga, nego će razmišljati na način da je došla napraviti svoj pečat i ispraviti koliko maksimalno može ono sve što se nije napravilo zadnjih 30 godina. Malo da vas zezam. Vi kao HDZ-ovka u starkama, što kaže Nino Raspudić, mogli biste s Ninom Raspudićem u nekoj pretpostavljenoj fronti protiv HDZ-a, koja se ne bi ticala samo jednog pitanja, kao što je rušenja ministra Horvata, jer tu ste se dogovorili. Da, dakle, što se tiče nekih ovih pitanja borbe protiv korupcije, kad imamo zajedničke inicijative za istražna povjerenstva i tako dalje, tu oporba zaista zajedno surađuje i tu imamo zajedničke inicijative. Oko nekih drugih pitanja nemamo, jer se fundamentalno oko njih razlikujemo. Tako da ja mislim da je... Gledajte, kad govorimo to rušenje HDZ-a, ja zaista mislim da je micanje HDZ-a sa političke scene condicio sine qua non opstanka, sada već opstanka ovog društva. Jer je 30 godina... Zašto onda ne i s Penovom? Ako je to tako. Ali, htjela sam dovršiti. To je pitanje opstanka ovog društva. Ali je još veće pitanje da vlada koja nakon toga dođe može funkcionirati, može biti efikasna i može raditi promjene. Jer ako se to ne napravi, mi ćemo samo imati jedan mali period kada HDZ neće biti na vlasti i onda opet period od 20 godina kad će biti. Ako se ovo fejla i ako se ovo dobro ne odradi. Iz tog razloga je važno da oni koji dođu na vlast dijele zaista i imaju konsenzus oko temeljnih vrijednosti ovog društva. Želim napomenuti jednu od... Niste mi odgovorili na pitanje. Biste li mogli u neku širi front sa Mostom u borbi protiv HDZ-a? Nismo o tome za sada razmišljali i ne vjerujem da bismo išli u tom smjeru. Mi svoje mjesto vidimo unutar zapravo progresivnog dijela. Zašto vas to pitam? Jer po sadašnjim istraživanjima, ne samo i sadašnjim, nego unazad 2 godine, Most je taj koji je, kao i kad se biralo su neke prošle vlade, bio taj jezičac na vagi. 2 puta je išao na HDZ-ovu stranu, pa je pretpostavka da bi možda 3. put išao na neku stranu gdje biste bili i vi, odnosno SDP. Ali dobro. Ja recimo nisam uopće sigurna da Most ne bi 3. puta išao sa HDZ-om. Moguće i to. No dobro, rekao sam da ćemo razgovarati o Zagrebu, ostalo mi je još dosta nacionalnih tema, ali jednostavno ne stignemo. U Zagrebu također ima dosta problema. O otkazima u holdingu kolegica Maja Sever napravila je kratak prilog, pogledajmo ga pa ćemo onda porazgovarati šta i kako. Od ukupno 5163 zaposlenika Zagrebačkog holdinga, njih 544 je višak, procijenila je nova gradska vlast. Mi se s tim brojkama ne slažemo zato što oni su napravljene paušalno, znači bez detaljnog razgovora sa sindikatima, znači u nekim podružnicama Zagrebačkog holdinga su počele neke razgovori, oni su naglo prekinuti da bi se sa 31.12. donio ovakav dokumenat. Sindikati odbacuju prijedlog uprave prema kojem bi iz 12 podružnica holdinga trebalo otići više od 10% radnika. Način utvrđivanja viška radnika nama je nejasan i neprihvatljiv. Ispada da je to nekakva više statistička procjena kako bi bilo više, da postoji višak operativnih radnika. Sindikati su upozoravali da ima višak, znači javnost je već upoznata na koji način su se zapošljavali radnici u podružnicama Zagrebačkog holdinga, tako i u mojoj podružnici i definitivno kroz pravilnik organizacije i sistematizacije taj će se višak utvrditi. On postoji, da. Sindikati uz sistematizaciju traže plan reorganizacije sustava, razvoja te analitičke podloge za donošenje odluke o višku zaposlenika. Naravno, možemo govoriti o restrukturiranju holdinga, ali ne na način da se na popis za višak radnika stavljaju čistačice, zaštitari, ličioci, dok rukovodeći Bandićev kadar ostaje na svojim mjestima. U tijeku je savjetovanje.
U nekim društvima nema direktora, pa nema pregovarača s druge strane. Trebalo je sjesti sa sindikatima, napraviti sistematizaciju i vidjeti gdje ima manjka, gdje je viška radnika. Nekad je Možemo surađivao sa sindikatima, sada su svi sindikati, i to s razlogom, oštro protiv Možema, jer zadnjih 30 godina nije bilo većeg otpuštanja u javnom sektoru od ovog kojem sada svjedočimo. Pustili se ti radnici kod nas, a na popisu radnika se nalaze arhivari, čistačice, znači naše društvo će doći u ozbiljne probleme. Evo nas ponovno u studiju, otkazi u holdingu, kaže Katarina Peović, nikad veća sječa u javnom sektoru u zadnjih 20 godina nije bila od ove koju najavljuje Možemo. Dakle, nikada u 20 godina niti jedna vlada zaista nije radila restrukturiranja u javnom sektoru koja su bila nužna i koja da su napravljena na vrijeme, ne bismo danas bili ovdje gdje jesmo. I nije promijenila paradigmu, niti jedna vlada, iz paradigme izmišljenih radnih mjesta za podobne u paradigmu stvaranja, kreiranja radnih mjesta za sposobne. Da, to se nije 20 godina dogodilo. Što se tiče pitanja holdinga i ustanovljavanja viška, želim naglasiti kao prvo da je ovo tek početak razgovora sa sindikatima, da se razgovori vode i da je krajnji cilj, dakle, da se kroz razgovore sad sa sindikatima utvrdi točno zapravo gdje jesu viškovi i gdje nisu i gdje se eventualno unutarnjom preraspodjelom još može dakle, pokrpati manjkove, odnosno smanjiti viškove u drugim dijelovima. Ono čega su i sindikati svjesni je činjenica da u holdingu vi na 2 radnika operativna imate jednog administrativno zaposlenu osobu. Znači više od 30% zaposlenih u holdingu su zaposleni u birokraciji, odnosno administraciji. Zašto je tome tako? Zato što kad su se bivše tvrtke spajale u holding i postale podružnice, umjesto da su se objedinile administracije za sve njih, oni su svi zadržali svako svoju administraciju, svoje knjigovodstvo, svoje računovodstvo, svoje kadrovske službe, svoje... Dakle, nije došlo do objedinjavanja tih usluga. To je ono što se sada planom restrukturiranja radi se centar dijeljenih usluga. I u tom smislu da, mora se smanjiti broj kao prvo rukovodećih radnih mjesta. Dakle, tu samo želim demantirati kolegicu Peović. Dakle, upravo prvi koji su identificirani jesu ona rukovodeća radna mjesta koja su evidentno izmišljena, kao što su direktori ovog ili onog, savjetnik direktora, pomoćnik savjetnika direktora itd. Tu vjerojatno neće biti problema i od javnosti da dobijete podršku, ali evo samo da vas pitam konkretno. Mara Marić je čistačica i zaposlena je po preporuci, odnosno po vezi. Sad, šta ćete s Marom Marić? Dakle, ovako. Što se tiče nama operativnih radnika fali. Dakle, nedostaje. Ukupno operativnih radnika na razini holdinga nedostaje, posebno u čistoći. Dakle, od vozača do svih drugih vrsta operativnih. Znači, onih ljudi koji rade na terenu i rade konkretne usluge prema građanima. U tom smislu, svakome od njih dakle, će biti ponuđena mogućnost da pređu na neki drugi posao gdje nedostaje operativnih radnika. Isto tako ono što ja mislim da trebamo sagledati jest mogućnost, dakle kad se utvrđuju viškovi, to ne znači... Kako ćete tu izbjeći one paradokse koji su se sad već najavljivali da nekom takvom radniku koji je do jučer, ne znam, bio domar, sad se ponudi da vozi kamion? To je u principu nemoguće jer niti nema položene uvjete da bi vozio kamion. Obaveza poslodavca je u restrukturiranju između ostalog i da uloži u eventualne dokvalifikacije i prekvalifikacije radnika. Dakle, to je dio. Zato taj proces, i kažemo da je tek počeo, jer će se kroz njega, kroz dogovore sa sindikatima utvrditi gdje dakle, neko se interno seli, gdje eventualno treba raditi na dokvalifikacijama. Moram isto tako reći, koliko je meni poznato, znam da upravo holdinga priprema i projekt za povlačenje sredstava iz jednog europskog fonda koji je upravo namijenjen takvim restrukturiranjima koja se rade u velikim, između ostalom, javnim sektorima.
upravo zato da bi uložili u ljude i eventualno radili na tome da prekvalifikacijom, dokvalifikacijom idu na neka druga radna mjesta. Kada očekujete da bi mogla biti donesena konačna odluka ko i kada ide iz holdinga, tko je konačni višak, dakle ti pregovori sa sindikatima? Će trajati. Oni će trajati, oni trebaju trajati. Ja mislim da je jako važno da se zaista dođe do zajedničkog rješenja. Što se tiče samog plana restrukturiranja holdinga cijelog, dakle ovo je samo jedan mali dio pitanja utvrđivanja viškova. To je jedan mali dio. Puno veće promjene su u načinu upravljanja holdingom, u načinu upravo u tome uspostavljanju centra dijeljenih usluga, digitalizaciji određenih usluga, ulaženju u zelenu tranziciju i smanjivanja troškova energenata unutar holdinga samim tim. Dakle, promjena koncepta javne nabave gdje se također može izuzetno puno uštediti i to su stvari koje će biti predstavljene vrlo skoro, možda čak i već sljedeći ili onaj tjedan iza od strane uprave holdinga. Tema roditelj-odgojitelj, također kratak prilog, pa onda idemo na razgovor. Novčana pomoć za roditelja odgojitelja uvedena je 2016. godine. Za roditelje s 3 i više djece nezaposlene s prebivalištem u Zagrebu. Gospodin Tomašević je u predizbornoj kampanji u nekoliko navrata kroz sučeljavanja napominjao, isticao da će zaustaviti prihvat novih korisnika, ali neće zadirati u stečena prava. Tužbu zbog te odluke podižu na Upravnom sudu. Pokušat će osporiti uz pomoć oporbe u Gradskoj skupštini. Dio oporbenih zastupnika vjerojatno će biti uz njih. Slažemo se da mjeru treba revidirati, ali vratio bi se u 4. 5. mjesecu kad je aktualni gradonačelnik Tomašević u svojoj kampanji rekao da za postojeće korisnike neće biti nikakvih promjena. Međutim, ovo faktički je ukidanje mjere, ne revidiranje. Zato HDZ predlaže 3 mjere. Da stari korisnici do polaska djeteta u 1. razred nastave koristiti mjeru. Da roditelji djece od 7 do 15 godina primaju smanjenu naknadu, te za nove roditelje njima bi isto također omogućili da se prijave na mjeru, ali isključivo 3.700 kuna neto i isključivo do 7 godina starosti djeteta ili polaska u 1. razred osnovne škole. S obzirom da se radi od 5.800 korisnika koji okupljaju oko 20.000 djece, zanimljivo je da ova aktualna vlast nije vodila brigu o toj osjetljivoj skupini, znači prvenstveno o ženama koje su u mjeri, definitivno o djeci koja su zaštićena i Ustavom i nikakve prihvatne mjere nisu pripremili prije nego krenu u ovakvo, nije to revidiranje, nego ukidanje odluke. Roditelji, odgojitelji, ono konkretno što želim pitati, rekla je ova gospođa na kraju, korisnici te mjere na temelju neke pretpostavljene dobiti, jer su računali vjerojatno da će i dalje imati izvore prihoda koje su imali, preuzeli su i nekakve financijske obaveze, digli neke kredite, kupili neku Daciu Sandero da prevoze to svoje 3 djece. Sada će im to biti srezano. Zašto niste razmišljali o tome kada ste odlučili donijeti tu mjeru da napravite neki bypass koji bi i tim roditeljima, evo konkretno, koji su se, na primjer, uvalili u nekakve financijske obaveze, pomogli da ih na neki način prebrode, jer sada, od sutra su te majke na tržištu rada, nisu radile koliko nisu radile, znate i sami kako se posao teško nalazi. Evo sad samo da počnemo od početka. Mjera roditelj-odgojitelj isplaćuje... Nemamo puno vremena, samo ako možete biti koncizna. Dakle, evo, bit ću koncizna. Prvo, nije preko noći i nije s danas na sutra, nego 8 mjeseci. Dakle, prije smo najavili reviziju te mjere. Napomenut ću, za svu djecu koja su vrtićke dobi, ta mjera ostaje na snazi do polaska u školu u iznosu od 1.000 kuna, ali više nema prepreka i makli smo prepreke. Dakle, žene, jer najčešće su žene, se mogu zaposliti i mogu raditi i dalje dobivati tih 1.000 kuna, a djeca mogu ići u vrtić. Želim ovdje podcrtati jednu stvar. Ja razumijem zaista i ove probleme i zbog toga i pripremam cijeli set tih mjera pomoći onima
koji zaista... A znači radite na tome? Da, naravno. I da pače, mi smo i udrugama ponudili da oni unutar sebe detektiraju one obitelji koje zaista jesu u socijalnom ili egzistencijalnom riziku, da za njih dizajniramo zajedno one mjere koje će im pomoći. Jer pazite, ova mjera nije bila socijalna mjera, ona i nije imala socijalni cenzus. Tako da grad uopće nije imao podatke ko od tih ljudi ima koju vrstu prihoda. Tako da su jednako dobivali oni koji imaju velike prihode i oni koji imaju male. Nama je cilj da oni koji imaju male, da ih detektiramo i da sa njima idemo izravno socijalnim mjerama, jer ovo nije bila socijalna, ovo je bila navodna demografska mjera. Želim reći da ta mjera nije polučila osnovni rezultat. Broj živorođene djece ni u Zagrebu u tom periodu nije porasao, dapače smanjio se. Drugo, ta mjera je izuzetno štetna jer ona na 15 godina stavlja žene izvan tržišta rada u njihovom zapravo naponu radne snage. I sad ćemo to povezati malo sa popisom stanovništva. Znam, ali vi kao feministkinja onda biste mogli reći da nije ni dobra mjera da žene mogu ići 3 godine na rodiljni dopust ili na taj način ih stavlja izvan tržišta rada. Između 3 godine... A mi imamo jedan od najprogresivnijih zakona po tom pitanju i niko ne razmišlja o tome da ga promijeni, recimo. Između 3 godine i 15 godina je velika razlika. Nakon 15 godina te žene će zaista jako teško naći posao. Da, ali između 3 godine i 15 dana koliko je u Sjedinjenim Državama... To je apsolutno ne. Ja mislim da je apsolutno dobro to do 3. godine iz razloga što i naš program je takav da smatra da u 3. godine nadalje djeca trebaju ići u vrtić. Da je ta odlazak u vrtić, odnosno sudjelovanje u predškolskom odgoju i obrazovanju, mora biti pravo djeteta. I da mjera koja je zabranjivala djeci da idu u vrtić, da sudjeluju u predškolskom odgoju i obrazovanju, ab initio, dakle od početka nije u skladu sa Ustavom i ustavnim vrijednostima. Dobro, jer to je doslovno neki drugi će reći da ni ovo što ste vi donijeli nije u skladu s Ustavom. Ja ovu temu sad moram prekinuti, ne zato što ne bih razgovarao o njoj, nego imamo još tema. Jedna od njih je odvoženje otpada u Zagrebu, također kratak uvod, pa da vidimo, najavili ste tu mjeru za, ako se ne varam, 5. ili 6. mjesec ove godine, pa da malo pojasnite o čemu se radi. Na ovom brdu počinje bitka za Zagreb, izjavio je prije gotovo 5 godina Tomislav Tomašević uz poznatu fotografiju s Jakuševca. Zagrebački sustav vrvi nepravilnostima, vrvi nepotizmom, klijentelizmom, korupcijom i idealno je mjesto za demonstrirati volju, sposobnost za promjene. I zašto se to ne čini? Apsolutno je nejasno. Početak mandata obilježio je sukob s tvrtkom CIOS. Pisma, konferencije za novinare i na kraju posao zbrinjavanja biootpada, vrijedan 36 milijuna kuna, dobila je tvrtka Petra Pripuza. Prije 2 dana ipak je najavljen novi sustav naplate odvoza komunalnog otpada, pojednostavljeno, što više odvajate, platit ćete manje. Grad se pretvorio u kantograd sa nekoliko stotina tisuća kanti na ulicama sa kojima se sudaramo, koje smetaju u prolazu i tako dalje. Želimo da se i to uredi, odnosno da se posebno za centar grada ili širi centar grada donesu drugačiji modeli kako skladištiti i odlagati otpad od strane građana, a i od strane tvrtki koje se tamo nalaze. Vidjet ćemo hoće li Kantograd riješiti novi plan koji predviđa da se spremnici, kojih je sada oko 200.000 na javnim površinama, stave pod kontrolu vlasnika zgrada i tako se stave na posjed da treće osobe nemaju pristup tim spremnicima. Želimo da grad prestane biti kantograd, želimo da imamo jedan moderan, ekonomičan sustav odvajanja otpada na kućnome pragu i da naravno građani ne budu dodatno oštećeni, da tako kažem, sa nekakvim prevelikim novim računima. Zagreb ima 2 komunalna poduzeća s otpadom, Čistoću i Centar za gospodarenje otpadom koji je osnovan prije nekoliko godina. To je u stvari par excellence primjer klijentelizma i korupcije jer su to dokazano neuspješni centri. Šta zagrebačka nova uprava čini s tim? Dakle, izvješće za 2020. ne prolazi. Međutim, direktor ostaje direktor, jednako troše svojih 4 milijuna kuna za takozvani razvoj društva, zapošljavanje, namještaj, usavršavanje, telefoni, putovanja i nastavljaju se praktički isti projekti. Nevjerojatno je da mi u stvari imamo jedan prešutni kontinuitet. Ili je to jasan znak šizofrenog upravljanja, dakle javnost će o tome odlučiti.
Čuli smo za najavu novih mjera ovoga tjedna, a ono što se nakon toga pojavilo jest kalkulacija i neki kažu cijene odvoza smeća porašće za većinu građana. Jeste li razmišljali o tome da se može eventualno dogoditi udar na umirovljenike koji će nakon ove donesene mjere više plaćati nego do sada? Dakle, radili smo doslovno scenarije za različite vrste kućanstva, različite veličine koji će biti utjecaj na cijenu. Ja evo mogu sad odmah reći ovdje da je primjerice su ti scenariji pokazali da građani koji žive u kućama će sada, ako odvajaju otpad, dakle ako donekle makar odvajaju otpad, sigurno plaćati manje. Jer su mnogi od njih do sada plaćali, to ljudi koji žive u stanovima ne znaju, ali ljudi koji su živjeli u kućama, oni su vam plaćali neki po 100, 150, čak do 200 kuna neki odvoz, mjesečni odvoz, a s time da su zapravo imali jednaku uslugu kao i bilo ko druge. Dakle, njima će svakako značajno pojeftiniti. Prosječnom domaćinstvu koje odvaja otpad i ima 20 litara miješanog komunalnog otpada tjedno, će cijena ostati tu negdje ista ili slična, jel? Međutim, onima koji rade više miješanog komunalnog otpada, dakle to onaj nerazvrstani otpad, dakle njima će možda cijena nešto porasti. Ali ajmo prvo reći zašto se uopće radi ovo. Dakle, svi gradovi u ovom trenutku imaju nove odluke o gospodarenju otpadom, odnosno o pruženju javne usluge. Zašto? Jer je u 7. mjesecu prošle godine donesen novi zakon o gospodarenju otpadom, koji je na kraju krajeva i propisao naplatu po količini miješanog komunalnog otpada. Ono što smo mi dodatno u Zagrebu omogućili građanima, jer nije bilo u tom zakonu rješenja za više stambene zgrade. Pa onda vi primjerice zaista pazite i bacite malo, a vaš susjed baca puno i na cijelu zgradu se dijeli koliko je miješanog komunalnog otpada bačeno. Mi smo ovim sustavom vrećica omogućili da i na razini pojedinih stanova u više stambenoj zgradi se individualizira trošak. To konkretno znači da zbog prepaid sustava gdje vi unaprijed platite vrećicu i time taj varijabilni dio zapravo financirate, dakle se točno zna da oni koji imaju malo miješanog komunalnog će plaćati manje jer će kupovati manje vrećica. Želim još jednu stvar ovdje podvući da smo imali na umu i neke kategorije. Samo da vas pitam, kažete prepaid sustav, kome ide ta cijena od 4 kune za 20 litara, odnosno 8 kuna za 40 litara otpada, jer je to... Dio je PDV. Da, je li to daleko iznad tržišne cijene pravljenja te vrećice? Da, to je financiranje, dakle, kroz to ta cijena, naravno, u velikom dijelu će ići čistoći iz razloga što se na taj način zapravo financira upravo taj dio sakupljanja otpada. Vi ćete raspisati neki javni natječaj za te vrećice, ko će ih proizvoditi? Naravno da će biti javni natječaj. Zato smo mi i odluku stavili da stupa na snagu u 6. mjesecu, da bi se i građani mogli pripremiti, da se odrade edukacije, da se odrade kampanje, da kroz mjesne odbore imamo edukaciju zaista baš od zgrade do zgrade, na koji način će ići i da napravimo sustav pripreme za zapravo završetak ove epohe Zagreba kao kantograda i da se te kante zaista maknu sa ulica. Evo danas se odmah postavilo pitanje, vi ovdje govorite o velikim zgradama, odmah su postavili pitanje stanari velikih zgrada, recimo Mamutice, ko će nas kontrolirati, kako ćete utvrditi da netko ne baca sve skupa, a da mi kojih je 80% bacamo uredno sve skupa, međutim zbog tih 20% onih koji su neodgovorni plaćamo istu cijenu. Da. Znači prvo, evo, želim poručiti svim građanima, ja sam se puno kao predsjednica Odbora za okoliš u zadnje vrijeme bavila upravo različitim sustavima u susjednim zemljama, isto u Italiji, u Austriji i tako dalje. Svi su mi rekli isto. Uvijek je na početku bilo teško. Uvijek je bilo onih i oni su imali one koji su bacili ovako ili onako. Ne možete imati savršen sustav kontrole. Ali, kroz godine implementacije, broj takvih se smanjuje i povećava se broj onih koji uredno odlažu otpad. Ali morate od nečeg krenuti. I dakle, ovo sada što radimo je prvi osnovni korak prema tome da nam Zagreb bude zeleniji, da bude čišći, da bude uredniji i najvažnije da smanjenjem pritiska
po količini miješanog komunalnog otpada smanjimo pritisak na Jakuševac i stvorimo uvjete za njegovo zatvaranje. To je jedno od ključnih stvari koje želimo i moramo odraditi i zato smo i krenuli u ovom smjeru. Što se tiče posebnih kategorija, dakle kućanstava, primjerice, uzeli smo u obzir da neki ljudi koji imaju primjerice malu djecu pa imaju pelene, da oni naravno da imaju više miješanog komunalnog otpada, ali da za to nisu krivi jer imaju pelene. I u tom oni će dobivati određeni broj vrećica besplatno ako imaju djecu do 3 godine koja su u pelenama. To ćemo isto napraviti i za staračka domaćinstva koja također koriste pelene za odrasle. Dakle, to su jednostavno stvari koje oni ne mogu izbjeći. Isto tako, određene socijalnim kategorijama se već sada, i to će se i nastaviti, plaća odvoz otpada iz razloga što zapravo nisu u mogućnosti zbog egzistencijalne situacije plaćati. Tako da mislim da je ovaj sustav puno pravedniji, potiče na razdvajanje otpada i stvara uvjete da grad bude zeleniji i pravedniji na kraju krajeva. 5 minuta do kraja emisije. Imam 3 pitanja koja vam želim postaviti. Pokušajte na njih odgovoriti kratko. Jedno je ideološko. U sljedećih mjesec ili 2, koliko sam imao čuti, SDP će vam na dnevni red staviti vraćanje trga maršala Tita u Zagrebu. Znam da od te teme bježite kao vrag od tamjana, ali eto, neću reći da ja imam tamjan, ali postavljam vam to pitanje. Pa da, mislim, ja mislim da s obzirom na sve prioritete koje u gradu imamo, to nije sad ključno pitanje. Hoćete li to reći Viktoru Gotovcu? Ali je nekakvo ideološko pitanje sigurno vrijednosno. SDP je odlučio to staviti prema vašim informacijama na agendu. Ja nemam te informacije. I gledajte, u Skupštini će se o tome raspravljati. Ja isto mislim da je jako važno... Zašto stajalište o tom pitanju? Pa i vi ste bili na prosvjedu, ako se ne varam. Ja sam apsolutno bila protiv toga da se ukida taj trg. Jer ja mislim da mi imamo jedan zaista težak i loš odnos prema našoj prošlosti. I da mi povijesne ličnosti, bilo Tuđmana, bilo Tita ili neke druge, vrlo često valoriziramo van konteksta povijesnog u kojem su djelovali i mi volimo na neki način da je nešto crno ili bijelo. A jako rijetko je nešto crno ili bijelo. Stvari su vrlo često između. Dakle, kao što je jedan imao dobri stvari koje je napravio po koje će ga se pamtiti, isto je tako su imali i nekih vrlo loših. Ja za Tita ne znam jer nisam u njegovo vrijeme živjela, ali svakako znam za Tuđmana koje su to bile loše i koje smatram da još dan danas imaju posljedice. Ali to ne znači da bi im ja odricala činjenicu da su oni neke povijesne ličnosti. Dobro, koje je vaše stajalište po tom pitanju? Tito treba dobiti trg u Zagrebu kad to dođe na dnevni red? Ja mislim da je u redu da postoji trg. Maršala Tita? Da, kao u smislu nekoga koja je vodio antifašistički pokret i to jedan od 5 najznačajnijih vođa antifašističkog pokreta na svijetu i to je to. Ali isto tako mislim da je važno da se ovaj puta i pita građane Donjeg grada, jer se, nažalost, njihovo mišljenje zadnji puta kad se ukidao trg nije uzelo u obzir. Dinamo. To vam mogu i reći ko vas pita, kolega Sanjin Španović, i kaže u predizbornom programu jasno piše da prvo lopovi van, a onda stadion. Oni su ipak održali sastanak s ljudima koji su blagoslovili kriminal i onemogućili da Dinamo vrati novac koji je završio u državnom proračunu. I sad, kako misle istim tim ljudima dati u ruke gradnju stadiona i riskirati novi kriminal? Zaboravili ste, kaže kolega Španović, i o tome da ćete revidirati statut Dinama, što je preduvjet da Dinamo postane na neki način čist klub. A ipak ste krenuli... Kao prvo, statut Dinama nije u našim rukama, nažalost, to znate. Dinamo je udruga i samo članovi... dobro, gradski ured za upravu odlučuje. Ne može im mijenjati statut. Ako je statut u skladu sa zakonom, gradski ured vam tu ne može ništa. Ono što se može i na čemu inzistiramo u razgovorima, i to smo najavili Dinamu, jest demokratizacija upravljanja Dinamom i davanje veće uloge samim članovima i navijačkih skupina i članovima skupštine da se na neki način cijeli taj sustav demokratizira, jer sada nije demokratiziran i to je nešto o čemu mi i razgovaramo
razgovaramo sa njima. U prvom redu sad treba reći i neke tehnička pitanja. Mislimo da je važno da se napravi novi stadion i da je ova situacija koja sada postoji tamo neodrživa. Na kraju krajeva jedna tribina mora se i micati zbog potresa. Da je u redu da to financira Dinamo sa svojim investitorima, a da grad sudjeluje na način da da koncesiju na zemljište. Ali hoće li vaš uvjet biti da se demokratizira? Da, jedna od stvari koje smo već stavili na stol i najavili i u predizbornom programu i u ovim razgovorima je ta demokratizacija. Međutim, mi isto tako razgovaramo, gospodin Španović bi to možda trebao znati, da mi razgovaramo i sa predstavnicima navijačkih udruga u tom smislu da želimo znati i koje su njihove potrebe, koji su njihovi ciljevi. Naravno, mi njih ne možemo zastupati, niti je to naša pozicija, ali u svakom slučaju želimo znati koja su njihova stajališta. Posljednje pitanje. Hrvatska ljevica uvijek je bila radikalno anticrkvena. Nitko nije poubio više hrvatskih katoličkih svećenika od Hrvata ljevičara. Napisao je jedan čovjek na Facebooku i javio se Josip Jagić, koji je valjda zadužen za vaš PR i konstatirao je dobra stara vremena. Jesu li dobra stara vremena bila kad su ubijali katolički svećenike? Apsolutno ne. Nota bene, član njegove obitelji, jedan katolički svećenik koji je ubijen. To je apsolutno glupo i nepromišljeno. Ja bi to tako rekla, to je sigurno. On se ispričao. Rekao je to u ironiji, internet baš ne trpi ironiju jer ne čujete izraz glasa i tako dalje. Međutim, da ja apsolutno osuđujem bilo kakve takve, pa čak i kad su u šali izrečene stvari, zato što one mogu zaista vrijeđati jedan jako velik broj naših sugrađana i ja mislim da je to nije primjereno. Ali eto, i on je rekao i priznao je da nije primjereno. Hvala vam lijepo na gostovanju. Hvala vama. Poštovani gledatelji, u 55 minuta to je bilo sve. Vidimo se za tjedan dana. Do tada, doviđenja.